Novalić, Solak i Hodžić u poslijepodnevnim satima napustili su zgradu suda BiH. Prijedlog tužilaštva za određivanje jednomjesečnog pritvora državni sud je odbio. Sud Bosne i Hercegovine, kako saznajemo, odredio je mjere zabrane sastajanja sa osumnjičenima, svjedocima i razgovaranje o predmetu. Odbrana odlukom suda nije iznenađena, no advokatica Fadila Novalića kaže da odluku suda još nije dobila i da o konkretnim mjerama još ne može govoriti. Prijedlog tužioca po meni nije zadovoljavao minimalan standard osnova sumnje. Dalje će se istraga i postupak nastaviti i na nama je dalje da radimo svoje istrage u predmet. Sam mogla komentarisati sad mjere zabrane s obzirom da nisam detaljno iščitala rješenje, tako da u tom pravcu ne mogu govoriti. Okolnosti. Podsjećamo, državno tužilaštvo tokom višesatnog ročišta tražilo je 30 dana pritvora zbog bojazni da bi osumnjičeni boravkom na slobodi utjecali na svjedoke. Tužilaštvo BiH ovaj trojac tereti da su koristeći vanrednu situaciju izazvanu pandemijom osmislili plan kako bi pribavili novac za nabavku respiratora. Rezultati do sada provedenog istražnog postupka, posebno iskazi saslušanih svjedoka, rezultati svih prikupljenih materijalnih dokaza, posebno pretresa mobilnih aparata, prikupljene materijalne dokumentacije u svojoj sve obuhvatnosti ukazuju na potrebu saslušanja svjedoka koji, naravno, nećemo imenovati zbog zaštite istrage, ali koji se sadržajno nalaze u svakom dokazu tužilaštva. Ko su svjedoci državnog tužilaštva nije poznato ni odbrani, odnosno dva ključna svjedoka, tako da ne znaju na koje svjedoke se odnosi mjera zabrane sastajanja. Tužilaštvo BiH najavilo je žalbu na odluku suda Bosne i Hercegovine.